Hvala Matej, dobar dan svima još jednom. Nekako je ideja da danas, nakon što smo nakon dugotrajnih, zahtjevnih, višegodišnjih pregovora, nakon niza teških političkih zastoja, a onda i maratonskog zaključnog trijaloga 20. prosinca uspjeli postići politički dogovor parlamenta i vijeća Europske unije o migracijskom paktu, vjerojatno najvažnijem zakonodavnom aktu, paketu akata u ovom mandatu, da kao dio pregovaračkog tima Europske pučke stranke, nekako iz svoje perspektive, ali i iz pozicije Hrvatske demokratske zajednice, predstavim ključne odrednice pregovora, ali isto tako i važnost ovog strateškog postignuća. Nema nikakve dileme da povijesnim dogovorom Europa otvara jedno novo poglavlje, jedno poglavlje nove uređenije migracijske politike, dogovora oko pet zakonodavnih akata koji imaju cilj iz temelja modernizirati sustav migracija, sustav azila, koji se nažalost već godinama u Europskoj uniji pokazao kao neadekvatan. Također, nema nikakve dileme da je riječ o jednom od pitanja, jednoj od ključnih tema budućnosti Europe, ali isto tako i političkih osjetljivih pitanja, sada 5 mjeseci uoči europskih izbora, ali da je tako bilo i praktički za cijelog ovog mandata tamo od 2019. godine. Jedna od prvih debata koju smo imali u Europskom parlamentu, u kojima sam sudjelovao, bila je upravo o kampu Vučjak, kampu koji je bio sagrađen u neposrednoj blizini hrvatske, europske granice i također humanitarnoj situaciji tada u Bosni i Hercegovini, ali isto tako sa brojnim raspravama na plenarnim sjednicama, na odborima o humanitarnoj situaciji na Sredozemlju, razgovori na Lampeduzi sa lokalnim stanovništvom, sa vodstvom malog otoka koji je primilo nevjerojatne količine brojke migranata praktički kroz svih 5 ovih godina mandata, razgovore u Poljskoj, u Varšavi sa vodstvom Frontexa, brojni razgovori ovdje sa hrvatskom policijom, sa ljudima od Slunja, Cetingrada, ovdje u Zagrebu, koji su jednostavno bili emotivni, koji su kao i rasprave unutar Europskog parlamenta bile ponekad žestoke rasprave, kontroverzne rasprave, ali u svakom slučaju važne rasprave za Europu, za nove generacije i u kojima smo kao delegacija Hrvatske demokratske zajednice branili i hrvatsku policiju pred neutemeljenim, nekada čak i perfidnim napadima koji su išli na hrvatsku policiju pa i na hrvatsku vladu, neutemeljene optužbe, ali smo također upozoravali na važnost sigurnosti europske i hrvatske državne granice. Svih ovih godina, i kada je to bilo manje popularno na europskoj pozornici, ali i sada kada je manje više svima, pa i onima najnaivnijima, jasno sa čime se suočavamo i kakav je opseg i intenzitet migracija koji se itekako promijenio i od 2019. godine. U tom kontekstu i najnovija istraživanja Eurobarometra pokazuju da čak 7 od 10 Europljana vidi migracije kao izvor nesigurnosti, kao izvor zabrinutosti za sebe ili za svoje obitelji i čini mi se nakon svih ovih godina takvih rasprava da od takvih podataka, da od takvih činjenica, od svakodnevnih razgovora jednostavno ne smijemo i ne možemo bježati, nego da je potrebno konkretnim, pragmatičnim rješenjima vraćati povjerenje europskih građana, jer u konačnici svi mi, pa i građani, očekujemo konkretna rješenja, a ne nekakve ideološke pokuse, ne nekakve emotivne ucjene ili pak besplodni populizam kakvog smo se također nagledali i u Europskom parlamentu. Živimo u eri bez presedana, u jednom osjetljivom trenutku i sigurno se u tom kontekstu ne može uzimati zdravo za gotovo i zbog toga, a i zbog toga što je
bilo teško doći do ovog dogovora, značaj ravnoteže koja je postignuta između odgovornosti, između solidarnosti, sigurnosti, je velika i još veća. Svi koji pratite znate da to nije bilo lako postići, niti konsenzus među državama članicama, ali isto tako niti konsenzus među različitim političkim opcijama unutar Europskog parlamenta. Europa je pokazala, i to je ono najvažnije, da je zrela, pokazala je da ne robuje bilo kakvim ideološkim zabludama, nego da smo spremni izabrati razboritost i sigurnost po pitanju novog sustava migracija i azila. Kako se to pokušava napraviti? Prije svega kroz, dakle, pet kompleksnih, teških, pravnih, zakonodavnih akata, uredbi, koje će omogućiti da se smanji pritisak na vanjske granice Europe, na vanjske granice Hrvatske, koje će pomoći da se vrati kontrola nad vanjskim granicama, ali isto tako dati jednu dodatnu pravnu sigurnost i onima koji traže zaštitu u Europi. Pet ključnih akata koji čine cjelinu, možda najveća razlika, najveća konkretna promjena koja se događa, tiče se postupka na granici i tiče se uredbe o postupku azila. Radi bolje kontrole kretanja migracijskih tokova uvodi se brža, efikasnija, jednostavnija procedura koja će na samoj granici, na vanjskim granicama, pokušati uspostaviti nova harmonizirana pravila, pravila koja će biti jednaka u cijeloj Europi i koja će biti usklađena, koje imaju za cilj pojednostavljivanje, koje imaju za cilj skraćivanje trajanja postupka i koje imaju za cilj također skraćivanje postupka povratka migranata i cijeloga postupka koji se događa na samoj granici, ali i onda onoga kasnije. A činjenica je da je ogroman problem danas migracija i europskog sustava ekstremno niska stopa povratka migranata i oni koji nemaju pravo na međunarodnu zaštitu u države odakle su došle ili u države tranzita. Nije neka tajna da je ideja takvog sustava, strožeg, odlučnijeg sustava i na samim vanjskim granicama Europske unije, demotivirati masovna nekontrolirana kretanja prema europskim granicama, kretanja koje su se događala na nezakonit način, koje su se događala izvan službenih graničnih prijelaza i zbog toga jasno je da je važno da onima koji kreću na takav dug, opasni put, koji se predaju često i u ruke različitih mreža krijumčara ljudima, da im bude jasno već u zemlji njihovog porijekla odakle kreću, da je takav put težak, ali isto tako da su šanse za dobivanje međunarodne zaštite unutar Europe ograničene i strogo pravno regulirane. Jer danas je apsolutno činjenica da velika većina ljudi koji dolazi na europske granice nisu osobe koje imaju potrebu i koje zaslužuju dobiti međunarodnu zaštitu, koje zaslužuju dobiti prema međunarodnom i europskom pravu pravo na azil, nego su to ekonomski migranti koji pokušavaju naći bolji život u Europi, što mi sa jedne ljudske strane možemo razumjeti, ali isto tako je jasno da Europska unija ne može i neće biti prema ovom migracijskom paktu rješenje za sve nepravde svijeta. Zbog toga, uredbom o postupku azila rješava se cijeli niz postupovnih pitanja. Uz ubrzavanje ovog postupka predviđa se unošenje i uspostava posebnog graničnog postupka. Također, vezano uz uredbu o dubinskim provjerama, takozvanim screeningzima na granicama ili u neposrednoj blizini granica, gdje će se vršiti svojevrsna trijaža između onih osoba, između onih migranata koji imaju šansu, imaju mogućnost ući na teritoriju Europske unije, zatražiti azil od, sa druge strane, onih koji dolaze primjerice iz onih država ili koje se shvaćaju kao sigurne zemlje ili kod onih država kod kojih je postotak pozitivnih odobrenja prava na azil
manji od 20%, što jasno pokazuje da nema nekakvog suštinskog, značajnog, u nekakvom generalnom, širem smislu razloga da te osobe mogu zatražiti azil na teritoriju Europske unije. Na taj način se skraćuje cijeli postupak, pojednostavljuje, ali kao što sam već rekao ranije, takav postupak ima važan demotivirajući faktor kako bi se spriječila bilo kakva nezakonita kretanja prema Europi. U pregovorima je također bio važan koncept sigurne zemlje, uključujući i neprihvatljivost zahtjeva azil u slučajevima kada bi se mogao primijeniti takav koncept sigurne treće zemlje. I dogovoreno je da će koegzistirati, da može koegzistirati popis europskih i nacionalnih popisa sigurnih trećih zemalja, budući da je kroz proteklo razdoblje postalo očito da je to jedna od onih točaka koja je također politički osjetljiva. Ali u suštini pravila o postupku na granicama trebale bi omogućiti da se na vanjskim granicama Europske unije, a ne kao do sada, najčešće u srcu Europe ili unutar Europe, pa i ovdje u Hrvatskoj, ali i u svim drugim državama članicama, najviše primjerice u zapadnim, sjevernim državama kao što su Njemačka i Švedska, donosi odluka o tome ima li netko pravo na azil. Upravo zbog toga što je danas ogroman problem, ne u tome što Europa daje civilizacijsko pravo na azil, na međunarodnu zaštitu onima koji bježe od ratnih sukoba, na one koji bježe od političkih progona, nego u tome što je taj proces spor, u tome što su zloupotrebe dramatične, masovne i u krajnjoj liniji dovode do apsurda europski sustav migracije azila, kao što se vidi i na Lampeduzi, kao što se nekad vidjelo i na hrvatskim granicama, ali isto tako kao što se vidi u prepunim prihvatnim centrima diljem Europe. Dakle, sa tom drugom, usko povezanom uredbom o dubinskim provjerama, o screeningu, pruža se mogućnost provjere na granici, ali isto tako unutar teritorija, ukoliko bi netko od migranata, od osoba koji prelaze granice, uspio proći bez rađenja takvih kontrola, koje uključuju svakako i sigurnosne kontrole, zdravstvene provjere, biometrijsko identificiranje osoba koje ulaze na teritorije Europske unije, svih, pa i oni koji su stariji od 6 godina, što je također razlika u odnosu na ranije, i tu dolazimo do uredbe o Eurodacu, gdje sam stavio poseban fokus svoga rada, ali u suštini radi se o jednoj velikoj europskoj biometrijskoj bazi podataka, koja će biti dodatno ojačana značajnim proširivanjem i u pogledu osoba koje će biti registrirane, ali isto tako i načina onih podataka koji će se od tih osoba uzimati, sve sa ciljem da se omogući identificiranje osoba koje traže međunarodnu zaštitu, da se omogući identificiranje žrtava trgovanja ljudima, ali isto tako da se olakša povratak onih koji nemaju pravo na azil u svoje matične države.